Znači, danas je 20.6.2024. godine, sad je trenutno 17 sati i 6 minuta i temperatura ni manje ni više nego 31 stupanj. To je temperatura, ono, dosta visoka i baš ti fizički poslovi u vani, ko je zdravo ok, ali ko nije, nek se pazi. Što hoću reći? Mi ovdje gdje živimo, to je raj na zemlji. Zašto sad pitate? Evo primjer, odnosno što se dešava kada dođe 21 sat i 30 minuta, plus minus minuta tamo ovamo, znači temperatura počinje padati, to osjetite. Osjetite taj svježi val kako dolazi i temperatura će se spustiti, znači sad je 31, u 22.00 već će past na neki 25, oko pol noći, pol 1.1, doći će čak i do 15 stupnjeva, 17, 15, tako varira, par stupnjeva tamo vamo. I spavate lijepo, znači ne znojite se, ne palite klimu i spavate ko beba. Ali šta je, preko dana treba zatvoriti sve, ne puštati topli zrak u kuću, a naveče naravno otvorite to sve da zrak struji. Evo kod mene primjer, ja imam, znači, podrum, kroz podrum struji hladan zrak i lagano odlazi gore nama u prostorije, ali mora biti otvoreno, mora biti strujanje zraka. I sve je to dobro, sad recimo mjesec dana prođe, mjesec i po, ali šta je? Grije se. I onda vam dođe jedan period gdje ne pomaže više ni po noći to strujanje zraka i morate, vjerovali ili ne, ili kupiti klimu ili ne spavati. To se dešava zadnjih 10 godina, ta promjena ovdje u Otočcu. Toga prije nama nije trebalo. Digla se temperatura i dizat će se svake godine sve više i više. Nažalost, to je tako. Dobro, jednom rekao jedan gospodin kad sam bio klinac u Zafrkanciji, sadit će se u Liki banane i tropsko voće, a vjerujte mi kako je krenulo, evo kod domaćina već smokva, već par godina, takve plodove daje da koda sam na nekom otoku. Odlazi sve lagano u krivom smjeru. Drage moje gledateljice i gledatelji YouTube kanala TV Loki, lijepi pozdrav iz ovog lijepog grada. Ali eto, tako je kako je, lijepi pozdrav. Idemo se znojiti, ko se ne znoji, taj se nije znojio. Sad se znoje i oni koji nisu ni lopate digli u životu.